Čujte, cijela naša poljoprivreda, a tako i u ovom kraju, ova naša tradicionalna je vezana za promovirati tradicionalnu našu domaću proizvodnju domaćem čovjeku, ali obzirom na turističku orijentaciju ovog područja i turistu i u svakom slučaju svakva manifestacija, pogotovo ova i ovakve vrste i ovakvog tipa gdje okupljamo niz tih domicilnih domaćih proizvođača i nudimo ono što je naše autohtono, tradicionalno i kvalitetno je ono čemu težimo u biti. Moramo podignuti cijenu ovome proizvodu zato što je to, ajmo reći, produženi tov i puno kvalitetnija roba. Niko mi ne može dokazati da bilo koji hrvatski proizvod nije kvalitetniji od bilo kojega uvoznog. Razvijamo i svijest ljudi, svijest potrošača da cijenu ono što je naše domicilno, domaće, hrvatsko, a s druge strane navikavamo i kupce na jedan vrhunski kvalitetan proizvod koji ima svoju cijenu i svoju potražnju. Pa nama je želja i današnjim radnim ručkom, kao uostalom i tijekom cijele ove promotivne kampanje domaće hrvatske poljoprivredne proizvodnje, s jedne strane predstaviti obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja su korisnici naših znakova, znakova Hrvatske poljoprivredne agencije ili će to tek postati, a s druge strane predstaviti onaj dio proizvoda iz poljoprivredno-prehrambene industrije koji također sudjeluju u našim sustavima označavanja i koriste naše oznake mlijeko, meso, jaja s hrvatskih farmi, med s hrvatskih pčelinjaka te kruh i brašno s hrvatskih polja.